Naš današnji predlog je da se za predsjednika Skupštine izabere gospodin Nikola Ivanović, koji će sigurno dužnost obavljati profesionalno, časno, odgovorno i savjesno. Našoj izbornoj listi ukazano je apsolutno povjerenje i rukovodeći se prije svega profesionalnim i ljudskim kvalitetima, 18 odbornika sa liste Milo Božović Budva na prvom mjestu Demokratski front predlaže kandidata za predsjednika Skupštine. Što se tiče profesionalne biografije gospodina Nikola Jovanovića, njegovih stručnih znanja iz oblasti prave državne uprave, imali smo prilike zaista da u prethodnom periodu vidimo o kako se čovjeku radi kroz njegovo vršenje funkcije načelnika službe predsjednika opštine i brojnim izlaganjima baš sa ovog ovdje mjesta. Vjerujem da ovdje među nama nema nepoznanica kada je u pitanju Nikola Jovanović i mogu da kažem da sam zaista sa velikim zadovoljstvom danas imamo kandidata za predsjednika Skupštine u svojoj radnoj i ličnoj biografiji nema apsolutno ni jednu jedinu mrlju.